Srdačno pozdravljam organizatore ovog događaja, gospodina Dehbašija i gospodina Navaija, prevoditelja knjige, i sve koji sudjeluju i gledaju. U ime Veleposlanstva Republike Hrvatske zahvaljujem što je organizirano predstavljanje knjige Priče iz davnine hrvatske književnice Ivane Brlić-Mažuranić. Izuzetno mi je drago da u ime Veleposlanstva i ja mogu sudjelovati u njemu, jer smatram ovu knjigu draguljem hrvatskog jezika i duha. Sretni smo što su ove priče konačno prevedene i na prekrasni perzijski jezik, jezik velike književnosti i bezvremenskih priča. Drago nam je što će od sada i iranska djeca, a i odrasli imati priliku čitati ih. Nadam se da će one postati dio njih, da će njihova ljepota, nezaboravni likovi i etičke vrijednosti pratiti cijeloga života, kao što već 100 godina prate generacije hrvatske djece i sve one koji su se s njima susreli. Kao dokaz koliko volim ovu knjigu, reći ću vam da sam u jednom trenutku i sama prevela na engleski priču Šuma Striborova iz velike želje da prijateljima koji ne govore hrvatski otvorim ovaj čarobni i plemeniti svijet. Ivana Brlić rođena je prije 1,5 stoljeća, kad žensko pisanje nije bilo prihvaćeno. Ženama je tada još bila namijenjena samo uloga supruge i majke. Ivana je od najranijeg djetinjstva voljela književnost i osjećala je veliku potrebu da se i sama izrazi kroz pisanje. Ali je i ona u duhu tadašnjih konvencija dugo smatrala da se mora posvetiti samo obavezama obitelji i zato je dugo susprezala želju za pisanjem. Rano se udala i rodila 7 djece, tako da je imala velike dužnosti u kućanstvu. Ali joj je upravo odrastanje i odgoj djece dao izgovor da se posveti pisanju, a da se ne ogriješi o osjećaj dužnosti prema obitelji. Vodila ju je želja da djeci kroz priče ukaže na ono što je pravedno i dobro, a što zlo i nevaljalo, na ljepotu narodnog jezika i običaja, te na ljubav prema rodnoj zemlji i narodu. Iako na početku prošlog stoljeća ženama koje su se bavile književnošću nije bilo lako objavljivati, godine 1913. izdan je Ivanin roman Šegrt Hlapić, koji je publika jako dobro primila, a usprkos stereotipu o inferiornosti ženske književnosti, čak su joj i čuveni tada živući hrvatski pisci dali odlične kritike. Ubrzo, 1916. godine, objavljene su i priče iz davnina, koje su odmah postigle veliki uspjeh kod publike. Nakon samo 8 godina knjiga je prevedena na engleski i o njoj je pisano u brojnim engleskim revijama. Za tamošnje kritike priče su izražavale etički genij Hrvata i pružale pogled u dušu jednog malo poznatog naroda. Do danas knjiga je prevedena na preko 40 jezika, što Ivanu čini najviše prevođenim hrvatskim piscem. O univerzalnoj vrijednosti njenog djela govori i činjenica da je čak 4 puta bila predložena za Nobelovu nagradu, te da je uspjela postati prva žena član Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti. U čemu je tajna njenog djela, koje kroz 100 godina od kako je nastalo jednako očarava i djecu i odrasle? Na svakoj generaciji je da to otkrije iznova za sebe. Iako Ivana stvara u razdoblju modernizma, ne čini dio njega. Ona stoji po strani od svojih suvremenika. Stil i jezik priča iz davnine duboko je ukorijenjen u hrvatsku narodnu književnost. Netko je rekao da su one tako hrvatske kao hrvatski kraj i hrvatska narodna nošnja. Baš zbog toga je teško prevesti ove priče, jer su prepune slavenskih imena, narodnih izreka, proze koja ima ritam i rimu, arhaičnih i narodnih izraza. Međutim, to je ono što im daje i veliku draž i čini njihovo bogatstvo, a prevoditelja stavlja pred velike izazove, jer više nego prevesti, ove priče treba prepjevati. Zato odaje veliko priznanje gospodinu Navaiju, koji se hrabro primio zadatka da ih prevede na perzijski.